Talasoterapija Crikvenica specijalna je bolnica za medicinsku rehabilitaciju bolesti respiratornih organa i lokomotornog sustava, čiji je osnivač i vlasnik Primorsko-goranska županija. Rekonstrukcijom, nadogradnjom i dogradnjom objekta H medicinskog rehabilitacijskog centra Talasoterapije Crikvenica bit će omogućeno unapređenje kvalitete provođenja rehabilitacijskih i dijagnostičkih postupaka te liječenja. Ulaganjem u rekonstrukciju i nadogradnju objekta posljednjih 8 godina završena je prva faza razvojnog projekta ustanove u podizanju razine, kvalitete, prostornih kapaciteta bolnice. Izgradnjom objekta s najvišim standardima u pružanju zdravstvenih usluga uveli smo mnoge novine u mogućnostima dijagnostičkog i ciljanog terapijskog individualnog pristupa pacijenta. Uvedeni su novi dijagnostički testovi. Metakolinskog testa i klorida u znoju, kojim postupcima nadopunjujemo dosadašnje dijagnostičke postupke plućnih oboljenja. Potom uvodimo postupak elektromiografije koja će kao dodatna pretraga fizijatrijskoj obradi ciljeno omogućiti uvid u osnovu zdravstvenog problema pacijenta. Uvodi se i izokinetika. Nova ulaganja rezultirala su između ostaloga i dvosmjenskim radom, ali možda i najvažnije otvaranjem novih 35 radnih mjesta. Ukupna ulaganja u obnovu i nadogradnju objekta iznosila su 23 milijuna kuna. Primorsko-goranska županija sudjelovala je s 11 milijuna i 250 tisuća kuna, a drugi dio su financiranje iz kredita poslovne banke u iznosu od 11 milijuna i 750 tisuća kuna. Ova ustanova koja je u javnom sektoru, u županijskom, ona u Opatiji, ona na Rabu, dole na Lošinju, kao i sve ostale i naše primarne zdravstvene zaštite, zapravo uz privatni sektor koji je jako kvalitetan i razvijen u našoj županiji i uz kliničku bolnicu, zapravo daje tu jednu lepezu ponude i kvalitetu. Prostor je samo jedan segment, mora biti kvalitetan, oprema je drugi segment, a naravno zaposlenici, kvalitetni obrazovani ljudi. Bez uzajamnog djelovanja i nadopunjavanja svih u lancu nemoguće je postići željeni uspjeh, dodaje Komadina, pa zaključio riječima kojima je korisnicima usluga centra poželio da ga više koriste u prevenciji, no u rehabilitaciji. Recimo i da usluge Crikveničke zdravstvene ustanove koriste žitelji svih susjednih županija, ali sve više inozemnih gostiju koji se odmaraju na Kvarneru, pa se s pravom očekuje da u Crikveničkoj talasoterapiji u budućnosti sve više i brže komercijaliziraju svoje usluge i naprave značajan iskorak u razvoju zdravstvenog turizma.